Kako pogledati prethodno snimljeno predavanje koje je nastavnik snimio korištenjem Big Blue Button aktivnosti? Kao prvo odete na e-kolegij na kojem se to predavanje nalazi. Potom pronađete Big Blue Button aktivnost. U ovom slučaju predavanje se zove uvodni video. Kliknete na tu aktivnost. Za razliku od predavanja koje je uživo, nećete koristiti gumb priključi se sesiji, nego ćete u sekciji naziva snimke pronaći onu snimku koja vam treba. Svaki puta kada nastavnik snimi neko predavanje, ono će se pojaviti u jednom od ovih redova ispod. U ovom slučaju imate samo jedno predavanje, odnosno jedan redak. Postoji mogućnosti da će nastavnik raditi za svako predavanje pojedinačnu drugu Big Blue Button aktivnost, ali on ili ona će vam to unaprijed reći. Kako možete biti sigurni da je baš to prezentacija, odnosno predavanje koju želite pogledati? Po tome što se zove kako bi trebalo. Znači, u ovom slučaju uvodni video za Brucoše 2022. Potom, u stupcu datum vam stoji datum koji bi trebao biti, znači utorak 20. rujna 2022. Također, ako je nastavnik napisao ili vam javio ili rekao da predavanje traje oko 3 minute, vjerovatno će trajati puno dulje, ali za ove naše potrebe oko 3 minute, u stupcu trajanje stoji vrijednost 3 minute, kako pokrenuti samu snimku. Tako da kliknete na poveznicu koja se zove prezentacija. Sustav vam u tom trenutku otvara prozor u kojem je predavanje, odnosno prezentacija koju želite gledati ili slušati. Ja ću odmah skroz dolje lijevo stišati zvuk kako predavanje ne bi smetalo ovome što vam ja sada govorim. Naravno da ćete vi u slučaju gledanja te snimke željeti imati taj zvuk, pa ćete tu ili pojačati ili stišati zvuk, ali sigurno ga nećete u potpunosti isključiti. Dolje lijevo u uglu, kraj tog gumba, nalazi se i gumb za pokretanje, odnosno pauziranje same snimke. Isto tako, na dnu se nalazi prikaz svih slajdova unutar prezentacije koje je nastavnik koristio. Ako kliknete na neki od njih, ja ću kliknuti recimo na ovaj broj 3, snimka će vam otići točno na to mjesto i onda ćete gledati i slušati od tog trenutka. Ako je nastavnik postavljao poveznice u chat ili pisao neke tekstualne informacije u tom chatu, onda ćete s lijeve strane u stupcu vidjeti te poveznice. U ovom slučaju tih poveznica nema jer nastavnik ih nije dodavao. Gore desno imate 3 ikone. Polumjesec, povećalo i 2 strelice koje idu u krug. Polumjesec služi tome da prebacite prikaz u noćni način rada, odnosno dark mode. Isto tako povećalo služi tome da pretražujete tekstove prezentacija, a ova treća ikona krajnja desna gore služi tome da zamijenite pozicije i veličinu prikazu prezentacije i kamere koju je koristio nastavnik. U ovom slučaju nastavnik nije koristio kameru, zato što gore lijevo imamo samo bijeli kvadrat na kojem nema ništa, inače bi na tom mjestu stajala snimka predavača. Kako radi pretraživanje prezentacije? Recimo da me u ovoj prezentaciji zanima riječ profilna. Ako kliknem na ikonu za pretraživanje i potom u polje za pretraživanje i upišem profilna, sustav mi kaže da se na slajdu broj 5 nalazi ono što me zanima. Moglo je to staviti na slajdu broj 5, 17, 22 i 44. I onda bi mi sve te slajdove sustav izvukao. Kada kliknem na tom prozorčiću u kojem sam radio pretraživanje na plavu ikonu opet sa povećalom, sustav će mi izdvojiti samo te slajdove. Kada kliknem na taj slajd, snimka će se postaviti na 2 minute 23 sekunde u ovom slučaju i na 5. slajd i mogu od tog dijela gledati dalje snimku. Skroz dolje desno imate ikonu na kojoj piše 1x, odnosno 1 puta. Ona služi za podešavanje brzine reprodukcije snimke i možete ju postaviti od toga da je duplo sporija do 2 puta brža nego što je bila inače. Ako biste stavili na recimo 1,5 odnosno 50% ubrzanu snimku, to znači da predavanje koje traje 45 minuta možete poslušati i pogledati u recimo 30 minuta. Kad ste gotovi s pregledavanjem i preslušavanjem prezentacije, sve što trebate napraviti je zatvoriti taj tab, odnosno karticu, u svom internetskom pregledniku. I to je to.